Šta je kume, ne radi krevet? Ne, ne, ne radi folije, gotovo ne govore. Od novome. Ima neki sistem, kako se ovo... Nikola Kranjić. Možda se kupio polovan krevet, brat. Nije numero, ovo je u istoj boji. A, ili u istoj boji? Ne znam da li do... A? Pa ne snimam, gdje ću to da snimam, stilo. Što se smiješ? Što se... Nikola Kajić umire. Hahahaha.